Učenici osnovne škole doktora Mate de Marina iz Medulina su tijekom netom završene školske godine sa svojom mentoricom, profesoricom likovne kulture Mirjanom Konta, prošli kroz seriju likovnih radionica u Šantaduru, centru baštine i održivog razvoja u Medulinu. Radionice su održane u sklopu projekta Povijest medulinskih vizura udruge Sakramenski, u kojem su partneri osnovna škola Mate de Marina, udruga Art Studio iz Pule, a financijski je projekt podržala općina Medulin. Zajednički učenički rad danas su svečano otkrili sami autori. Moj rad predstavlja ostatke povijesnog rimskog zida koji se trenutačno nalaze pod morem, te u ovoj slici se nalaze u zalasku sunca, što još dodatno dodaje životopisno okružje tog zidića. Ja sam htio prikazati kako se u Medulinu preklapa povijest i sadašnjost i ovdje prikazati kao neki dio turizma da se sada u tim starim zgradama naprave tako neke male trgovinice, štandovi za sladolet i tako dalje, ali da ipak se održala ta povijest i ta ljepota starog grada Medulina. Evo ovdje gore prikazano. I ove terasice pa ti balkončići. Uglavnom ti balkončići su me dosta inspirirali kad smo šetali kroz Medulin, a gore sam prikazao privjesak jedan koji je dosta arheološki dio Medulina, dakle to je bilo pronađeno ovdje u Medulinu. Evo kako je tekao proces stvaranja zajedničkog likovnog rada. Prvo smo se ja i Sonja Barbara Bader dogovorile o tom projektu i onda su subotom djeca dolazila u centar Šantadur u Medulinu, gdje smo najprije imali predavanja sa gospodinom povjesničarom Andrejem Baderom. I u toku tih predavanja mogli su postavljati pitanja, mogli su zapisivati si neke natuknice, pogledali smo puno slika, fotografija iz različitih povijesnih razdoblja, uglavnom od histra starog Rima do srednjeg vijeka i današnjeg dana, znači današnjeg vremena, znači takav cijeli jedan niz tih vizura je prikazan na fotografijama. Nakon toga su krenuli skicirati, znači ono, niko nije bio prisiljen da mora nešto baš raditi po nekom nahođenju, ono što je učitelj rekao, nego što im se najviše sviđalo, koji motiv im se najviše sviđa, to su odabrali. Zapravo, tek sa današnjim danom učenici autori su mogli prvi put vidjeti kako u jednom komadu izgleda njihov zajednički rad kojeg će pokloniti školi. To je poklon, dakle, svih nas Medulinskoj osnovnoj školi, generacijama koje će ovdje dolaziti, pored knjižnice, jedan zajednički rad u obliku puzli, dakle puzla po puzla, koja se spojila u jednu cjelinu i predstavlja ono što je po njihovim idejama i senzibilitetu najbitnije ili najljepše u našoj povijesti na ovom prostoru. Autori zajedničkog rada povijest medulinskih vizura su Tara Radivojević, Mare Mišković, Kalista Kleindienst, Nina Đota, Mare Škorić, Mija Savić, Ema Kelbaši, Monika Vuković, Milan Taljat, Paula Cvjetković, Iva Šipić i Mara Blašković. Izložba je predstavljanje monografije S onu stranu pogleda Mladena Jergovića, otvorena je u centru Herman Potočnik Nordung u povijesnom i pomorskom muzeju Istre na Pulskom Kaštelu. Radi se o velikim portretima fotografiranih u crno-bijeloj tehnici koje je Jergović uhvatio sa svojim fotoaparatom u javnom prostoru u Puli, Veneciji, Amsterdamu i Londonu. Ravnatelj muzeja Graciano Kešec prilikom otvorenja izložbe izrazio je zadovoljstvo što su ugostili i omogućili Jergoviću da pokaže svoj rad. A sam autor kaže da je fotografija njegova četvrta karijera i kako su se fotografije odlično uklopile u sam prostor. To su sve nepozirani portreti koji su napravljeni uglavnom na ulici. Ja pokušavam uhvatiti ljude ili da me, nikad se ne skrivam, dakle ne želim skrivati sebe i kameru, nego pokušavam biti potpuno prisutan i kome vidi dobro, kome ne vidi isto zgodno, jer nekad dobijete ljude da nešto misle u svom susvijetu i tako, a ove koji me baš pogledaju u kameru, pokušam ih uhvatiti prije nego što su svjesni zapravo. Dakle, ono dijeliću sekunde prije nego što počnu glumiti pred kamerom i raditi neko lice koje bi htjeli predstaviti svijetu, a ja mislim da u tom nekom dijeliću koji se desi prije zapravo dobijete pravi karakter. U ime izdavača Branko Čegec iz Meandra Medije, koji je Mladenu pomogao prilikom izdavanja knjige i organiziranja izložbe,
kazuje da među njima postoji neka dobra energija i vibra i znaju da to može dati dobar rezultat, a to se na kraju i dobilo. Mladenov dugogodišnji prijatelj Shane Ridgey Walter iz Londona osmislio je knjigu te među ostalim naznačio da voli Jergoviću uličnu fotografiju jer je međukulturalna i međugeneracijska. Mladen je našao taj balans između intimnosti i javnog prostora, što je stvarno zadivljujuće. On hvata njihove misli, snove, što je vrlo posebno i odaje dojam kao da poznajete te ljude iako su potpuni stranci. Jedna od urednica istoimene monografije i koncepta izložbe je Mladenova supruga, pulska umjetnica Dorina Vlakančić. Ono što je meni zanimljivo kod ovih portreta je da ih svi mi iščitavamo na nekakav svoj osobeni način, ovisno o tome, ovisno o našem iskustvu, ovisno o našoj edukaciji, našim životnim putevima. I sigurno je tu jako puno predrasuda uključeno, ali bilo bi zanimljivo čuti šta ljudi u stvari vide u pojedinom portretu, koje priče iščitavaju i kojoj mjeri te priče u stvari govore o njima samima. Izložba Mladena Jergovića u centru Herman Potočnik Nordung u Povijesnom i Pomorskom muzeju Istre na Pulskom kaštelu ostaje otvorena do kraja srpnja, gdje se može kupiti i knjiga. Lions Club Pula i ove godine organizirao tradicionalno rekreativno donatorsku akciju Jogging and Jogging, kojom se pridružio i obilježavanju Svjetskog dana glazbe i Međunarodnog dana joge uz prepoznatljiv moto Pozdrav suncu. Akcija je organizirana na pulskoj plaži Hidrobazi, gdje su svi oni koji su se odazvali najprije rekreativno vježbali, pa otrčali jednu kraću dionicu do Valbandona uz more, a potom vježbali jogu uz vođenje organizatorice akcije Violete Šugar, članice Lions kluba Pula. Cilj je prikupiti fond za stipendiranje nekoga opet od studenata sveučilišta Jurija Dobrile u Puli, kao što smo to i prošle godine učinili. Petra je studentica koju smo prošle godine također prikupljenim sredstvima od iste akcije dodijelili fond. I nadam se da će se odazvati, bez obzira na to jesu li ljudi došli, fizički ovdje na Hidrobazu ili će netko uplatiti na humanitarni račun. Sve je dobro došlo. Eto, tko god je došao, dobro je došao. Prekrasno je inače, da. Evo Petra, koliko tebi značila ova stipendija? Pa zapravo jako puno, jer to je neka prva stipendija koju sam dobila za nekakav izvrstan rezultat i to me jako oduševilo, jer kad morate raditi, kad idete s posla na predavanje, s predavanja na posao, jako puno onako lakšalo je tamo u tom periodu ispitnih rokova gdje ste onako malo smanjili tu tenziju tog gustog rasporeda, tako da jako lijepa, hvala vrijedna akcija i stvarno je puno pomaže za studenta kojemu je to potrebno. Petra je studentica završne godine studija povijesti, a visina Lionsove stipendije bile 5000 kuna ili 663 eura. Kako se na koji način dodjeljuje stipendija, organizatorica akcije ističe. Studentski zbor putem svojih aktivnosti odabire studenta koji su poput studente ili studenticu ili studenta poput Petre izvrsni, obavljaju sve svoje obaveze, izvršavaju i naravno na neki način su zaslužili da im se dodijeli ova stipendija i jako nam je drago da je to upravo Petra bila prošle godine. Za ovu godinu čekamo studentski zbor da nam predloži nekoga. Nakon jogiranja joge u večernjim satima održan je koncert meksičkog gitariste Alejandra Cordobe, a akcija se nastavlja i dalje. Iskoristit ću priliku da još jednom pozovem sve ljude dobre volje da ako nisu mogli danas biti ovdje s nama na Hidrobazi uplate na humanitarni račun Lions kluba Pula i ta sredstva će biti iskorištena na najbolji mogući način. A uplate se primaju na račun koji je ispisan na ekranu i otvoren kod Privredne banke Zagreb. Ovisno o visini prikupljenih sredstava, stipendija se može dodijeliti jednom ili više studenata, što će biti poznato okončanjem akcije.
Više od 100 plesačica i plesača nastupilo je u Medulinu u sklopu završne ljetne produkcije plesnog studija Pirueta. Na samom početku večeri održan je spektakularan ulazak i izvedba pjesme Šč, koja je odlično pripremila i zagrijala publiku za ostatak večernjih nastupa. Voditeljica plesnog studija Pirueta Paola Šimunović osmislila je i koncipirala cijelu završnu produkciju, dok su voditeljice skupina Ivona Duras i Mara Lazarić osmislile koreografije za svoje skupine. Htjeli smo da bude nešto zabavno i nešto zanimljivo našoj publici. Svi znaju pjesme poznate s Eurosongom, one koje su pobjedile, možda i one koje nisu, ali su bile jako poznate. Tako da evo, da publici bude zanimljivo i djeci bude zanimljivo, ova jedna vesela tema za večeras. Plešemo koreografije, svi plešemo nekako ne isto, ali dobro, svi nekako su obučeni, samo mi smo u drugo. Meni je super jer je prekul, ali ono aktivnosti i stvari koje trebamo vježbati je malo ludo, ali ćemo se naviknuti na te stvari i početi vježbati pa ćemo se zabavljati. To je najvažnije da se postane dobra plesačica. Pa najvažnije biti dio grupe, pratiti korake i ako zezneš nema veze, zato što ono, ako znaš, pratiš ostalo, tako da eto, možeš napraviti sve. Pa evo, svaki dan vježbate i trebate znati korake i da. Tijekom večeri održan je nastup čak 17 plesnih skupina, a plesači i plesačice pokazali su umijeće na kojem su naporno radili zadnjih nekoliko mjeseci. Najmlađi članovi nisu krili zadovoljstvo i uzbuđenje povodom ove velike završne produkcije, a publika, osobito roditelji, nisu krili oduševljenje nastupima u sklopu vrlo zanimljive teme Eurosonga.